Isto tako Puhovski dodaje. Objektivno ostaje činjenica da nije ostavio Hrvatsku u bog zna kakvom stanju i to ne bi trebalo posebno ni čuditi s obzirom na sve ono što se Hrvatske događalo. Pitanje je opet, nije li sve to moglo biti jednostavnije, mirnije, sa manje krvi i prije svega sa manje otvorenog prezira spram demokracije koji je Tuđman nažalost veoma često pokazivao. Što se tiče svih Tuđmanovih nasljednika, Puhovski kaže: Meni se čini da je potpuno pogrešno govoriti o tuđmanizmu, pa onda i o detuđmanizaciji. To su izmišljotine oni koji su se na taj način htjeli pokazati reformatorima u Hrvatskoj. Realno govoreći, Tuđman nikakvu novu inačicu, a kamoli novu sliku svjetonazora ili ideologije nije pokazao. On je bio tipičan postkomunistički, dakle dijelom komunistički, dijelom nacionalistički, autoritarni vođa koji je uspio zbog nacionalističkog dijela svoje promidžbe dobiti dovoljnu većinu da vlada sa demokratskom legitimacijom, ali nikada nije vladao demokratski. Ono što se dogodilo sa strankom koju je osnovao poslije njegove smrti bilo je označeno pokušajem Ive Sanadera, a onda Jadranke Kosor da se liberalizira HDZ, da ga se gurne više ka matici političke scene. To se u jedinom trenutku činilo kao da je na pragu ozbiljnijeg uspjeha. Dok se nije pokazalo koliko je visoka cijena za to liberaliziranje bila kod Sanadera koja je onda platila Jadranka Kosor, a to je bilo uvođenje korupcije kao neke igračke za članstvo kad im je već nacionalizam uzet iz ruku kao dopuštena politička forma i zbog toga je sadašnje vodstvo na čelu s Karamarkom opet krenulo tvrdo u pravcu takozvanog retuđmaniziranja stranke, a to onda bojim se znači u najlošijem smislu riječi povratak na neugodne 90. godine i to bez ratnog opravdanja.